Lijep pozdrav! Ivan je danas opet s vama u najavi posljednjeg kola grupne faze Lige prvaka. Jučer sam uspio nekako pronaći jednu zanimljivu utakmicu za koju sam donio i prognozu, ali evo danas su, u biti za srijedu su parovi nešto kompliciraniji, bilo mi je malo teže pronaći neke savjete za klađenje, pa sam odlučio napraviti ovaj video tako da prođem sve skupine, sve parove, malo ih prokomentiram za vas, pa možda uspijete iz mojih komentara pronaći nešto zanimljivo za kladit se, a možda i zajedno pronađemo nešto. Evo, krenut ćemo sa skupinom gdje danas igraju Feyenoord i Napoli u Rotterdamu i Ukrajini gdje Šahtar dočekuje Manchester City. Situacija je takva da je Manchester City siguran prvi sa svim pobjedama, Feyenoord je posljednji sa 0 bodova. Dakle, a imamo situaciju gdje su Šahtar i Napoli, Šahtar ima 3 boda više i lošiji međusobni skor. Dakle, ako Napoli dobije Feyenoorda u gostima, Šahtar kod kuće izgubi, prolazi Napoli. Uzmu li Ukrajinci 1 bod, prolaze oni. Sad, jako je zanimljiva ova utakmica, imao sam čak i jedan upit o svojim mišljenjima između Šahtara i Manchester Citya i nisam ni sam na čistu što s tim. Zato jer City za vikend igra gradski derbi s Unitedom, ova mu utakmica apsolutno ništa ne znači. Ali opet, s druge strane, taj City je toliko jak, ima toliko širok kadar da čak i ako postave rezerve, tu može svašta biti, bez problema oni mogu doći do pobjede. Napoli mislim da će pobijediti, ali taj Feyenoord je toliko loše odigrao Ligu prvaka da to neće biti nikakvo čudo. Dalje imamo skupinu gdje imamo Maribor, Sevilla utakmicu i drugu Liverpool, Spartak Moskva. Za Sevilju je situacija jasna, njima treba pobjeda protiv Maribora, što će vjerojatno i ostvariti jer su stvarno u dobroj formi, a Maribor jako je solidno odigrao Ligu prvaka, oni su protiv Spartaka uzeli svoja 2 boda i jako zakomplicirali život ruskom prvaku koji će vjerojatno radi ovih propuštenih bodova ispasti iz daljnjeg natjecanja. Spartak može proći ako danas slavi u Liverpoolu jer u dobroj formi, tako da to im može dignuti moral, ali u odličnoj formi i Liverpool kojemu je dovoljan 1 bod za prolazak dalje. Evo, napominjem da Liverpool za vikend igra gradski derbi s Evertonom, tako da možda se malo pričuvaju i ne budu igrali 100 na sat, ali po meni je Liverpool tu kvalitetnija ekipa koja neće izgubiti. Za Sevilju mislim da Sevilla pobjeđuje u Mariboru bez obzira na kvalitetu slovenskog kluba. Zatim imamo skupinu s utakmicama Leipzig, Bešiktaš, Porto, Monako. Bešiktaš je osigurao prvo mjesto, Monako je posljednji, ne može se maknuti s posljednjeg mjesta. Porto i Leipzig jedni i drugi igraju kod kuće, tu vjerujem da će jedni i drugi doći do pobjede. Mislim, tako stoje stvari. Situacija je bolja za Porto, jer Leipzig i Porto imaju isto bodova, ali Porto ima bolji međusobni omjer, ima bolju gol razliku, tako da u slučaju izjednačenog broja bodova Portugalci prolaze dalje. Kažem, vjerujem da će i Leipzig i Porto danas pobijediti, s obzirom da Bešiktašu i Monaku ove utakmice ništa ne znače, ali vjerojatno Porto prolazi dalje, dok će se Leipzig zadovoljiti Europskom ligom. Imamo skupinu koja je bila na papiru, trebala biti možda jedna od najzanimljivijih, zahvaljujući Borussiji iz Dortmund nije bila ni najmanje zanimljiva. Njemci su katastrofa odigrali Ligu prvaka, tako da je sve riješeno već ranije nakon prvih 5 kola, dalje idu Real i Tottenham, Real danas dočekuje Borussiju Dortmund, Tottenham Apoel. Jedino za što se tu igra jest treća pozicija koja vodi u Europsku ligu. Borussija i Apoel su na 3. i 4. mjestu bodovno poravnati, nešto bolju gol razliku ima Borussija i ona je sad 3, ali u biti ko danas od njih ostvari bolji rezultat, proće dalje. Iako šanse im nisu ni jednima ni drugima, Bog zna kako. Jedini moj savjet za ovu skupinu je da se ništa ne kladite na nju. Zato jer su Real i Tottenham sigurni, vjerojatno će danas
se rotirati sastave, a Borussia ima pola ekipe povrijeđene i suspendirane, igraju očalno, Apoel je puno slabiji kvalitetom i zato tu stvarno ne bih ništa savjetovao za kladice. Evo, nadam se da ćete iz svega ovoga što sam rekao nešto uspjeti pronaći što će vam biti interesantno za kladice. Nažalost, evo, Liga prvaka je bila već riješena unaprijed, ali tko zna, uvijek se nešto da zaraditi. Evo, ja vas lijepo pozdravljam i zahvaljujem vam na svim komentarima koje mi ostavljate na YouTube, ostavljajte ih i dalje, pratim ih i temeljem vaših komentara pokušat ću dalje snimati videe. Isto tako, pratite nas na ProTipsterovim stranicama gdje uvijek imamo nešto dobro za vas. Lijep pozdrav svima!